Jedna vila, strašna stvar, mogu je srediti zatvorenih očiju. Bolje ih drži otvorene, jer ipak nema šanse protiv njih 6. Vraćaju nam se moći, pa to je bolje od šopinga. Vratile smo se, još jače! Polarna ruža! Stella, ovaj put si pretjerala! Moć harmonije! Zašto ovo moramo gledati baš svake
Nove godine? Ma to su dječje igre. Aha, a tko je prošle godine bombardirao Olfiju sa tropskom olujom? I godinu prije toga napunio tortu žohorima i zmijama? Pa ti si tako inzistira na ovogodišnjoj zabavi. Koliko sam ti puta rekla, vještice i vile ne idu zajedno. Harmonijski napad! Hej, zar ih nije bilo 3? Stella, jesam li ti nedostajala? Ples sunca! Strata sjene! Je li kompas kod tebe? No, hajde! Čarobna kemija, što srce osvaja, kao zvijezda sjaj. Sve što je oko nas, to je predivno. Ti si sve moje, ko nikad do sad, mi sretni smo zauvijek. Cvjetaju tvoje čudesno, srca kucaju harmonija. Ti si sve moje, ko nikad do sad, mi sretni smo zauvijek. Bolje ću da ja zauvijek, sve je novo sad. Ruže cvjetaju, tvoje čudesno, srca kucaju harmonija. Ljubav je čudesna, ko nikad do sad, mi sretni smo zauvijek. Jesi li se čuo sa Erendorom? Pokušavam ga dobiti danima, ali... Gled, ko ne došao? Dobro jutro, Blum, tako si vesela. Nestala si bez traga, pitam se zašto. A da, Sky se vratio. Jesi li bila na jahanju? Mama? Tata? Sky me zaprosio! Blum, kakve divne vijesti, tako sam sretna zbog tebe. Jesi li već rekla svojim skrbnicima što kažu majke i Vanessa? Mama, pa tek me zaprosio. Daj mi malo vremena. Ah, oprosti, znaš kako je to. Ovakve stvari nam se ne događaju baš svaki dan.
Bloom, slušaj. Sparks je drevno kraljevstvo i prema tradiciji kralj je taj koji princezi odabire muža. To je jako važno. A Sky? Nije li savršen? Pa dobro, ipak je on kralj. Mladi, ali ipak je kralj. Ali tako je plavokus. A tata? Bloom, ma savršen. Biće to najfamoznije vjenčanje u povijesti Sparksa. Pozvaćemo sve kraljevske obitelji iz cijele magične dimenzije. Odmah počinjem sastavljati popis gostiju. Nikad nisam ni sanjala da ću pronaći ljubav svojih snova. Život moj sreća bajke. On je moj potpuno vidim. Samo ako je ovo san, ti ne budi me. Sky? Bloom, moram ti nešto reći. Imamo problem. Cure, samo neovisno, ruke gore, učini pravu stvar. Cure, spremne za tulum, živite život punim plućima. Mi smo to što smo, a to je slavne djevojke. Uvijek blistave i sjajne, ovo je naš svijet. Ti želiš bit koja magična, samo naprijed draga, da nas budi ja osjećanje. Došla u moj svijet, neovisnost pravi je tu. Nemoj nikad bit ben, život treba ti. I nešto dobro dogodi se svaki dan. Svijet je loš i ružan, al ti si takav dragulj. Divno je biti sretna, hajde idemo van. Svi čekaju na tebe, a baš danas javiš. Pokaži svoje lice, to prava je stvar. I biti VIP, posao je lagan. Samo vjeruj u sebe, sve bit će nam. Mi smo to što smo, a to je slavne djevojke. Uvijek blistave i sjajne, ovo je naš svijet. Mi smo to što smo, a to je slavne djevojke. Uvijek blistave i sjajne, ovo je naš svijet. Baby, ne budi tužna, ti dobro znaš, ovaj svijet je baš stvoren za nas. Sa mnom tvoje su tajne, sve sigurne, tvoje rane sam zaplakanje. Ljudi žele te tu, jer si pravo srce, svjetlosti drage tamo, gdje god si ti. Učini pravu stvar, se punim sjajem, svoj život živi sad punim plućima. Punim plućima. Zasjaj. Cure smo to što smo, neovisno, ruke gore, učini pravu stvar. Cure je blistave, spremne za tulum, sjajne, život je naš plućima. Svi čekaju na tebe, a baš danas javiš. Pokaži svoje lice, to prava je stvar. I biti VIP, posao je lagan. Samo vjeruj u sebe, sve bit će nak. Daj, pa ovdje nema mjesta ni za jednu majicu.
Gotovo sam, sljedeći. Ej, čekaj, moraš uzeti broj. Broj? Zar nisi nikad čekala u banci? Moraš uzeti broj za kupaonicu. To je bila majkova ideja. Sljedeći za doručak. Mike, samo jedi. Nema repete. Ova kuća je definitivno premala za sve nas. Najbolje da se bacimo na posao. Izgubile smo moći, sjećaš se? Curke, što mislite da je teže? Spašavati svijet ili obavljati kućanske poslove? Pa meni je izgodno za promjenu. Bez čarolija, bez ikakve pomoći. Što je sa Bloom? Mislim da joj je potrebno malo samoće. Da. Jo, Trebao bih Bloom. naravno, uđite. Sky, Bloom, ljubavi. tako si mi nedostajao. Žao mi je zbog svega. Ne, sve je u redu. Ja bih se trebala ispričati zbog svog oca. Ma samo te htio zaštititi. A kada ćemo opet biti zajedno? Uskoro, nadam se. Da, i ovaj put možemo preskočiti jahanje. Ma daj! Uvijek smo bili stvoreni jedno za drugo. Da, Bloom, znam što se dogodilo sa pozitivnom magijom. što? To je jako duga priča. I počela je s mojim ocem i uništenjem Sparksa. Sparksa? Dođi na Heraklion što prije. Timi će doći po tebe sa sovom. Okej. Curke, moramo krenuti. Nemamo puno vremena. Krenuti? Kamo? Idemo na Heraklion. Opet sve ispočetka. Bloom je u parku sa prijateljicama. Onda ću narediti straži da je dovede kući. Imam joj nešto za reći. Mislim da to nije dobra ideja. Cijelu životnu priču. Okej, snima se. Hajde, Bloom, možeš ti to. Dobro ću... Nemoj plakati. Gle, tatu. Može mala pomoć. O ne. Glavni likovi smo ti. Kad sve je bilo tako divno. Bio si moj princ, moj prvi poljubac je bio tvoj. Nisam znala što bi tad, istina me čekala. Oh baby. Evo ga. Hajde, Sky, nemoj se sramiti. Prestani! Hajde, Sky, molim te. Daj, ne snimaj me! Zar ne znaš, baby, da si bio tad? Un si fora ko Sahara mora. Ne znamo što možemo očekivati u Avramu, ali znamo da ćete biti u puno većoj opasnosti bez svojih moći. Riven će demonstrirati vježbe koje smo smislili za vas da budete što spremnije. Spremni? Sad! Imaš novi rekord, 16 sekundi. I taj će rekord opet biti srušen. Riven?
Andy! To je rekord. Da vidimo sada kako će ići ostalima. Halo, mislila sam da smo mi ovdje publika. Ma daj, ne može biti gore od kućanskih poslova u Gardeniji. Ajde, možemo bolje od toga. Pazi, s lijeve strane! Daj, brzo! Bravo! Ajde, možeš ti to! Ajde, možeš! Možda ovo ipak je gore od kućanskih poslova. Ne kužim. Uračunala sam i masu i brzinu vjetra. Sky. Možda ipak još ima šanse. Pelud je sve što nam je ostalo. Prikupio sam nešto prije nego što je sve nestalo. Ako drvo oživi, i čarolija će se vratiti. Ni najjača čarolija na svijetu ne može ublažiti ovu bol. Oče! Sky! Oritel! A kako? Hvala kralju Oritel. Kakav je to zvuk? Pozitivna magija. Da, vraća se. Što osjećam se tako malena. Kad izgubim te tragu noćima. Ne želim da nestaneš. Kako je to moguće? Nesebičnost je duša pozitivne magije. Oritel, tvoja djela. I tvoja žrtva su vratile ravnotežu u magičnoj dimenziji. Magija! Vratila se! Ej! Uspjeli smo. Zajedno. Žao mi je što nas je život okrenuo jednog protiv drugoga. Istina. Ali smo dokazali da ne mora biti tako. Djeco, Sky, dugujem vam ispriku. Kralju Oritel. Tata, ne moraš. Molim te, dopusti mi da završim. Sky, oprosti mi što sam sumnjao u tvoju hrabrost. Ne postoji nitko bolje za moju kćer u cijeloj magičnoj dimenziji i Bloom. Tako sam ponosan na vas oboje. Dođi, Peg. I sad se možemo vratiti kući. Tko zadnji pere suđe? Ma nije fair, mi nemamo krila. Baš me briga! Nema šanse da ja više perem suđe! Ajmo, curke! Pazi kako voziš. Wow. Što osjećam se tako malena. Kad izgubim tvoj trag u noćima. Želim da nestaneš. To me razumijem.
utakmice. O, Stela! Reci mi, što osjećam se tako malena kad izgubim tvoj trag u noćima. Ne želim da nestaneš, to ne razumijem. Reci da. Ja tvoja sam, došao je i taj dan.